U vijestima pogledajte. Filmska skupina srednje škole Banja Josip Jelačić sudjelovat će na državnoj smotri. Filmska skupina srednje škole Banja Josip Jelačić svojim se kratkometražnim filmom Psiho probila na državnu smotru hrvatskog školskog filma. Pet djevojaka članica skupine zajedno s mentorom osigurale su Zaprešićkoj srednjoj školi prvo veliko natjecanje u novoj školskoj godini. Svaki puta su naši filmovi predlagani u sklopu prethodnih smotri ili drana predlagani za državna natjecanja, a nikad nisu uspjeli ući u konkurenciju koja je bila jako mala, dakle radilo se svega 5-6 filmova godišnje koji su ušli na državno. Sada smo uspjeli i ja moram reći da sam više sretan zbog njih nego zbog sebe. Sada se radi o smotri na kojoj će biti u srednjoškolskoj konkurenciji ukupno 15 filmova iz Hrvatske, u osnovnoškolskoj još i nešto više, tako da eto, to će biti 3 dana posvećena samo filmskom stvaralaštvu mladih. Djevojke su učenice 4. razreda, a iza sebe imaju više godina iskustva na filmskim projektima. Iako imaju redovne školske obveze, djevojkama nije problem izdvojiti dodatno vrijeme za filmske radionice. Dopadaju mi se filmovi jako, zato što tu ima toliko stvari oko čeg se treba brinuti i toliko elemenata i ta jednostavna maštovitost kak iz nečeg malog može nastati tak nešto veliko. Ovo je njihov 4. film, a inspiraciju su pronašle u stresnim situacijama. Pa film je u stvari jako kratak i mi smo htjeli prikazati taj osjećaj stresa koji svi učenici imaju prije nekog odgovaranja kada profesor otvori imenik i u stvari osjećaj olakšanja kada profesor zatvori imenik, pa ono, nadamo se da smo to mi uspjeli. Državna smotra držat će se od 18. do 20. rujna u Sinju, a djevojkama je već samo sudjelovanje veliko priznanje za njihov rad. Nama je drago što smo uopće uspjeli i što su nas izabrali, a sad za dalje bitno je sudjelovati. Od ponedjeljka 2. rujna autobus će iz smjera Žejinci prema Zaprešiću iz redovne trase ulice Bana Josipa Jelačića skretati u Kalamirovu ulicu, zatim ulicu Dragutina Tadjanovića i ulicu Matije Skurijenija, te nastaviti dalje ulicom Bana Josipa Jelačića. Proširenjem ove linije osiguran je neposredan pristup osnovnoj školi Ljudevita Gaja i srednjoj školi Ban Josip Jelačić učenicima koji u Zaprešić dolaze iz smjera Pojatna i Kupljenova. Zagrebačka županija raspisala je natječaj za vinsku kraljicu Zagrebačke županije za 2014. godinu. Natječaj je otvoren do 5. rujna 2013. godine. Komunalno poduzeće Zaprešić objavilo je novi raspored odvoza krupnog otpada. Detalje i točne datume možete provjeriti na njihovoj internet stranici. Od 5. do 8. rujna udruga Outsider organizira festival Nori Dvori 3. Na festivalu će nastupiti Pips, Chips i Videoclips, Majales, Radioactive, Gump i mnogi drugi. U sklopu festivala prvi dan biti će otvorena izložba Davora Gopca, a moći ćete uživati i u projekcijama europskih filmova. Nogometni klub Zaprešić poziva sve dječake i djevojčice od 6 do 12 godina na upis u školu nogometa pod stručnim vodstvom Zdravka Zbukvića. Upisi u školu otvoreni su kroz cijelu godinu. Raspisan je pozivni natječaj za dodjelu javnih priznanja grada Zaprešića za tekuću godinu. Svi zainteresirani građani, udruge, tijela mjesne samouprave i druge pravne osobe mogu podnijeti prijedlog odboru Gradskog vijeća za dodjelu javnih priznanja do 20. rujna. Nagrada grada Zaprešića dodjeljuje se svake godine građanima i drugim osobama koje su svojim djelovanjem doprinijele društvenom životu grada. Koristim u priliku da pozovem naše sugrađanke, naše sugrađane, udruge da prijave kandidate ili udruge, odnosno tijela, organizacije za koje misle da bi bile primjerene za današnje, odnosno novogodišnje nagrade grada Zaprešića. Podsjetimo, lani su nagradu primili Željka Skledar i Alan Labus, a nagrada za životno djelo pripala je Borbenu Vladoviću. Godinu prije nagrade su dodijeljene modelarskom klubu Zaprešić i preminulom Nikoli Skledaru. Grad Zaprešić objavio je poziv za predlaganje programa javnih potreba u društvenim djelatnostima za 2014. godinu. Poziv za javne potrebe u društvenim djelatnostima otvoren je za područja predškolskog odgoja, školstva, kulture, tehničke kulture, sporta, socijalne zaštite i zaštite zdravlja. Više informacije o pozivu možete potražiti na web stranicama grada Zaprešića www.zaprešic.hr.